S nama je večeras i Nevena Rendeli. Nevena, bok. Bok. Evo, moram ti reći da predivno izgledaš, kao i uvijek. Što imaš na sebi? Hvala, osim što sam se smrzla, ono, nisam očekivala da će baš biti ovako hladno, ali dobro, za modu se podnosi očigledno svašta. Sam baš moram ti reći sad šta imam. Imam lijepu haljinicu i cipele i lijepe i to je to. Lijepo je, dakle. Reci mi od ovih revi večera što si vidjela, koja je najbliži tvom modnom senzibilitetu? Alduka si nosila već bila. Alduka, baš sam ovoga malo prije ga pohvalila, Aldukove duge haljine su mi bile divne. Ovaj put su mi se više sviđaju kraće njegovi modeli i onaj kužnjak, onako, to mi onako dobro izgleda i to bi opet odjenula. Ali i sever mi je sladak bio, sever mi je onako romantičan, nekako ono francuski šik mi sve to bio. Je li posjeduješ neke komade od hrvatskih dizajnera? Da, dosta. Zapravo odjeće od Amari posjedujem još od kad je počela zapravo raditi, od samih početaka, nekako ja pratim njezin rad i volim to što radi. Posjedujem i Severove, i Aldukovu sam tu haljinu nosila. Šta još imam? Imam i Envy Rumčin, ma imam jako, i Mati Vujicu, da, naravno. Imam dosta stvari hrvatskog dizajna. Malo prije sam načula jedan razgovor u kojem su komentirali kako si stilski procvjetala, pogotovo u zadnjih, dakle, godinu dana. Zanima me, reći ti kasnije, zanima me, je li koristiš usluge stilista ikad ili isključivo uvijek samo za ova javna događanja se odjeveš? Ne koristim usluge stilista, u principu najčešće nema potrebe za tim, ali u zadnje vrijeme mi se događa da nemam vremena ići u shopping, nemam vremena baš za svaki put kad znam da ću negdje izaći nešto novo iskombinirati. E, u tom trenutku uskače moja prijateljica Gabi iz Splita, koja kombinira ovoga za mene onda. Bo Gabi. Dakle, ona je ono my private stylist, ono my friend stylist. Da. Svi imamo stilista frenda. Pa da, mislim, nemaš frendicu koja ti može pomoći, ono, kako izgledaš, koja će biti tvoje ogledalo, onda nemoj ni izlaziti, bolje ti je. Reci mi za jesen, imaš neki komad koji si pikirala već, nešto što jako želiš? Naprimjer, Jelena mi je jučer rekla da želi avijatorsku jaknu od Burberrya, ti? Ja sam htjela gumene čizme, kupila sam gumene čizme. Sad nešto novo, voljela bi još one jedne čizme, onako bajkerske, gojzerice na petu, ono, to mi se jako sviđa, no eto, to bi sad kupila. Ok, hvala ti najljepša, uživaj u večeri. Hvala tebi, čao.